Studio Perlice. Društvo će nam sada praviti jedno zanimljivo stvorenje. Iako mnogi baš ne vole kukce, često ih se bezrazložno boje ili gade, postoji ipak neko koga svi rado vole vidjeti i uvijek im izmami osmijeh na lice. To je jedna vrlo korisna i vjerojatno najsimpatičnija bubica na svijetu. Popularna istočkana ljepotica Bubamara, pravo malo dizajnersko remek djelo prirode. A priča o imenu Bubamare veže se uz staru pučku legendu. Naime, za vrijeme srednjovjekovnih sjetvi, polja o kojima je ovisio život ljudi bila su pod najezdom velikog broja štetočina koji su uništavale nasade. Seljaci su se usrdno molili djevici Mariji da ih spasi od pošasti koja prijeti njihovim usjevima, a nakon toga u svojim poljima počeli su zamjećivati male crvene bube s točkicama na leđima. Ispostavilo se da te šarene bube vrlo učinkovito uništavaju insekte koji jedu usjeve, ne radeći same štetu u polju. Stoga su ljudi ovim kukcima počeli nadjevati nazive poput Marijina ptica ili Marijina buba, nastalo je tako ime Bubamara, kao i vjerovanje da ovaj kukac donosi sreću i zdravlje, te čak prognozira vrijeme. A s ovom slatkicom upoznat će nas Perlice jednom prigodnom pjesmicom. Tko tamo šeta oko šaren cvijeta, pa kroz rosnu travu šara? To je Bubamara, skitalica stara, zovu je i Božja ovčica. Kao mak crvena, haljina je njena, s točkicama crne boje. Kad na dlan ti sleti, ti se odmah sjeti, to sretan je znak. Vrijedna Bubamara, lovi s puno žara, kukce koji biljke žderu, pa je ljudi vole, vrtlari je mole. Bubamaro, sleti nam na cvijet, ona krilca širi, trepne i zažmiri, pa se u visine vine, penje se i smije, sunce što je grije i zlati joj le.